I tu dolazimo do pojma zelene gradnje. Dakle, zanima me što sve podrazumijeva pojam zelene gradnje, za koji znamo da se svake godine ti standardi pomiču, da se unaprijeđuju. Ono što je sad najaktualnije u pitanju zelene gradnje je u stvari potrošnja energije u zgradama. Zelena gradnja nisu samo zgrade, to je infrastruktura, to su i gradovi, pa to je u stvari i mobilnost, dakle kako dolazimo, kako međusobno komuniciramo i kako se prevozimo. Kod nas je dosta nepoznat, dosta nejasan pojam općoj javnosti, u stvari ljudi to najčešće povezuju sa nekakvim zelenim krovima. Da, jedan segment u stvari zelene gradnje i jesu zeleni krovi koji je jedan dobar aspekt u stvari i aktivnost koja se može raditi na zgradama, ali nije to sve. Dakle, s jedne strane u stvari potrošnja energije koja je danas jako aktualna, u stvari zbog klimatskih promjena i svega ovo što smo malo prije pričali na zgradama, pa se to nekako najviše prepoznaje kroz energetsku učinkovitost, kroz izolacijske materijale, kroz ovojnicu zgrade, kroz korištenje obnovljivih izvora energije i slično. S druge strane, zelena gradnja obuhvaća u stvari puno širi aspekt aktivnosti koje se bave samom zgradom, to su i materijali, to je kako je ta zgrada građena, kako se koristi, kakva je kvaliteta unutarnjeg zraka u toj zgradi, pa u konačnici kako će se ta zgrada jednoga dana i rekonstruirati, možda srušiti i što ćemo napraviti sa tim otpadom i tako dalje. U stvari, i ono što je smjer razvoja u Europi u budućnosti je vidjeti gdje sve još taj CO2, taj karbon skriven, a da nije samo u potrošnji energije prilikom eksploatacije i korištenja.